S 4 zastupnika bili smo prava oporba. Zaustavili smo štetni GUP i pljačku zvanu Zagrebački Manhattan. Bili smo najaktivniji zastupnici i prokazivali smo korupciju. Bili smo borbeni i konstruktivni. Zamislite što sve možemo sa većinom u skupštini. Možemo za promjenu zauvijek reći ne šerifovanju i klijentelizmu. Možemo brzo i kvalitetno obnoviti grad nakon potresa. Možemo imati proračun koji ne curi kao gradski vodovod. I vodovod koji ne curi kao gradski proračun. Možemo graditi mostove koji nas spajaju, a ne da se urušavaju. Možemo za promjenu proširiti tramvajsku mrežu i zaustaviti prometni kolaps. Možemo u svakom kvartu imati primarnu zdravstvenu zaštitu i kulturne sadržaje. I sadržaje za mlade. I kvalitetne škole i vrtiće za svu djecu. Možemo za promjenu ozeleniti grad. Učiniti ga sigurnijim. Učiniti ga pravednijim. Možemo za promjenu imati grad kakav trebamo. Možemo imati grad kakav zaslužujemo. S 4 zastupnika bili smo prava oporba. Sa 24 zastupnika bit ćemo prava promjena. Znam da možemo.